Veliko mi je zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti u svoje osobno ime, ali i u ime općine Konjšćina. Želiti vam dobrodošlicu i ugodno druženje u našem kraju. Zahvaljujući entuzijazmu i upornosti nekolicine zaljubljenika u povijest i povijesna događanja predvođenim gospođom Jasnom Lugarić, predsjednicom Udruge Gropovija Konjski, po 5. put održavamo sejem pri Starom gradu. Stojeći ovdje ispred poprsja velikog vojskovođe i grofa Nikole Šubića Zrinskog, moramo se prisjetiti teških trenutaka iz naše povijesti. Trenutaka kada je po ko zna koji put bila u pitanju opstojnost Hrvata i Hrvatske. U to vrijeme najvećih i najokrutnijih turskih napada na Hrvatsku i Ugarsku, odigrala se bitka kod Staroga grada u Konjšćini, tada zvanog Selnica, koju mi danas svečano obilježavamo. Svjedoci smo i u novijoj povijesti nasrtaja na opstojnost naše domovine kako javnih ratom, tako i zakulisnih haških sudova. Kako drugačije protumačiti suđenje i presude u Haagu? Sudi se pravednicima i pobjednicima u obrani naše domovine. Nažalost, povijest se ponavlja i takozvani veliki sude nama malima. No moramo izvući pouke iz povijesnih događanja radi opstojnosti nas samih, naše djece i djece naše djece. Bilo je raznih primjedbi oko podizanja poprsja grofu i vojskovođi Nikoli Šubiću Zrinskom ovdje u Konjšćini. Stoga opet naglašavam da narod koji se srami svojih velikana i svoje prošlosti nema nikakve sadašnjosti, ani budućnosti. Još jednom zahvaljujem svim ljudima dobre volje, bez kojih ne bi bilo današnje proslave, sa željom da u što većem broju okupimo se ovdje na 10. obljetnici našega sejma. Hvala vam lijepo.